Požeški biskup Antun Škvorčević pohodio je Caritasovu kuhinju u domu pape Ivana Pavla II. U Požegi, zahvalivši djelatnicima za plemenito služenje bližnjemu. U Caritasovoj kuhinji dnevno se priprema 70 obroka za starije i siromašne s područja grada Požege kojima se hrana dostavlja u kuću. Za Božić je obilnije napravila objed, a onda i ostalo što je potrebno, doručak i za večeru ponešto, da bismo i na taj način iskazali poštovanje prema onima koji su u potrebi i da bismo im posvjedočili ne samo kako nisu sami, nego da bismo posvjedočili kako je Božić zaista takva prigoda da iskažemo jedni drugima posebnu pažnju i posebno poštovanje. Nažalost, sve više i onih koji nisu u mogućnosti podmiriti troškove električne energije ili grijanja. Preko ljeta malo ide u nadnice, zaradi nešto tako da možemo pokriti režije. Inače, preko zime ne možemo jednostavno plaćati režije, ali paraćamo se preko ljeta, namirujemo. U želji da svima osigura osnovne životne uvjete, Požeška je biskupija pokrenula projekt pod nazivom Za svjetlost i toplinu doma. I tu je negdje, ako se ne varam, 60 onih koji su u potrebi, kojima smo priskrbili ogrjevna drva, a i dali pomoć za plaćanje režija, osobito za električnu energiju. Sam naziv akcije kaže, želili smo podijeliti toplinu ljudskosti, potaknuo nas na to Isus Krist svojim rođenjem i svojom solidarnošću s nama. Biskup Škvorčević se potom uputio u sjedište Caritasa, gdje se susreo s predstavnicima korisnika Caritasovih akcija Kruh i mlijeko, te Caritasove riznice dobrote. Zahvalio je djelatnicima i volonterima za sve što čine u svom nesebičnom služenju. To je nešto što čovjeka ispunjuje najviše kad usrećiš nekog i doneseš mu obrok. Nekad smo mi često jedini kojih dođemo, pa su bolesni, pa i nađeš da pane, pa ga digneš. Evo, to je jedno prekrasno poslanje, ne znam šta da kažem drugačije. Boži blagoslov kad imaš priliku da budeš sredstvo u njegovim rukama. Jel? Biskup Škvorčević je potom najavio i personalne promjene u Caritasu. Zahvalio je dosadašnjem ravnatelju Mariju Večeriću, te je predstavio dosadašnju tajnicu Katarinu Paulić, koja će preuzeti službu ravnateljice, a vjeroučitelj Mauricio Rezo službu tajnika. Čestitao im je i poželio Boži blagoslov u vršenju spomenutih službi, te još jednom izrazio zahvalnost za brojne projekte koje provodi biskupijski Caritas, na poseban način one kojima podupire mlade ljude koje biskupija stipendira putem zaklade. Takvoj potpori pridružili su se i učenici biskupijskih katoličkih škola. Spomenuo bi ovaj puta naše katoličke škole, osobito našu školu u Požegi, koja je povezala se s onima, s onom djecom koja su izuzeta iz obitelji ili koja nemaju obitelji i njima svaki dan zapravo iskazujemo solidarnost kroz ono što kuhinja školska za njih čini, ali i na druge načine. Tako da je prisutan, evo, u Požeškoj biskupiji jedan mozaik dobrote o kojemu ne treba previše pripovijedati jer on sam za sebe govori. Međutim, spominjemo to zato da bismo jedni druge potaknuli na još veću plemenitost, još veću dobrotu.